Povijesni grad Omiš, središte Omiškog primorja je popularan turistički gradić na ušću rijeke Cetine, poznat je po svojim sportskim događanjima, među kojima se ističu Omiški plivački maraton i atletski polumaraton. Omiški polumaraton je jedinstvena utrka koju zovu i skriveni dragulj, a zašto, bit će vam jasno već iz prvog pogleda na grad koji okružuju strme klisure. Mnogi trkači koji prvi put sudjeluju na polumaratonu ostaju zbunjeni jer se među planinama koje gotovo dotiču more smjestila ravničarska trasa dugačka više od 20 km. A smjestila se u jednom od najljepših krajolika u ovom dijelu Europe, kanjonu rijeke Cetine. Četvrtu godinu zaredom, povodom svjetskog dana turizma, organiziramo Omiški polumaraton. Jako nas vesele ove manifestacije koje su same po sebi motiv dolaska u naš grad i veseli nas činjenica da zapravo Omiš kao apsolutni prvak i centar u pustolovnom avanturističkom turizmu i kroz ovu manifestaciju se zapravo čini prepoznatljiv sve većem broju ljudi koji brinu o svom zdravlju, o trčanju i zato trče, a posebno nas raduje što eto, u Omišu imaju priliku trčati u kanjonu rijeke Cetine koji je zaštićen u 1963. godine. U Omišu su brojne sportske manifestacije. U predsezoni imamo Dalmatinsku trail ligu, Imber Trek i Grebening. Ovaj polumaraton nam dođe kao zatvaranje ljetne sezone i u 10. mjesec nas čeka zapravo najveća sportska manifestacija, Omiški, Dalmatinski, zapravo Dalmacija Ultra Trail, velika međunarodna trekking utrka. Staza je ravničarska, start je i cilj ovdje na Poljičkom trgu. Trči se uzvodno do ovoga... do Radovanovih mlinica, 5274 metra, okretište i tako 4 puta. Imamo mušku i žensku konkurenciju, za sada je negdje se prijavilo oko 260 natjecatelja i na velikom polumaratonu 21.097 i na 6 km. Nagrade su novčane, imamo i poklon pakete i prigodne darove od ziplina i ovih koji su nas sponzorirali. Kao i prošlih godina, sudionici Omiškog polumaratona stigli su sa svih strana iz zemlje i inozemstva. Najviše ih je bilo iz Dalmacije, a uz prave maratonce bili su tu i rekreativci te djeca koja su imala svoju utrku. Trčim prvi put ovdje, dolazio sam već nekoliko puta, malo sam snimao, malo se družio sa prijateljima iz udruge Plivački maraton Omiš koji ovo organiziraju. A inače sam tajnik maraton kluba Marijan, pa ovdje ima puno naših članova iz Splita koji dođu i uvijek mi je drago doći u Omiš, Omiš je zaista prekrasan. Ovo mi je prvi put ovdje u Omišu, očekujem jednu sjajnu druženje, jednu sjajnu trku, dobrih trkača, tako da neka najbolji pobjedi, a bitno i druženje. Ovo mi je drugi put. Prošle godine sam bila ali na 6 km jer sam prije toga imala jedan polumaraton pa mi je bio kratak period i kad sam vidjela kako je lipo ovaj izazov, vitar tuče u leđa pa te onda nosi pa te zaustavlja, tako bila mi je želja da dođem ove godine prvi put na polumaraton. Spremna sam, u mojoj kategoriji 50 do 55 godina nas ima 3, tako da očekujem da ću imati medalju u kategoriji. Pošto sam prvi put ovdje, nemam neka prevelika očekivanja, najviše želim uživati u trci. Čula sam da je lijepa ruta i to je to. Kako je Omiš grad klapske pjesme i gusara, start je pucnjem označio stari gusara. Trkači su krenuli iz povijesne jezgre Omiša, pa zatim ušli u uski tunel, nakon kojeg ih čekaju kilometri i kilometri čiste i netaknute prirode. Sama manifestacija i ove godine obuhvatila dvije utrke, kružni polumaraton i rekreativnu utrku dugačku 6 km, a obje trase nalaze se u kanjonu Cetine, krajoliku zaštićenom od 1963. godine. Trčeći kanjonom, a neki pješačenjem,
Sudionici su prolazili kraj nekih od najboljih lokacija za rafting, kajaking, trekking, hiking i slobodno penjanje u Hrvatskoj. O kvaliteti samog polumaratona svjedoče imena prošlogodišnjih pobjednika, Alije Imamovića, olimpijca iz Bosne i Hercegovine, koji je nastupio i ove godine, te Nikoline Šustić, svjetske prvakinje u ultramaratonu. Omiški polumaraton manifestacija podjednako namijenjena profesionalcima i rekreativcima, a u četvrtom izdanju 28. rujna nastupio rekordan broj natjecatelja u svim kategorijama iz Hrvatske ali i inozemstva. Naime, Omiški polumaraton u vrlo kratkom razdoblju izrastao je u veoma popularnu trkačku manifestaciju. Dijelom zbog atraktivnosti i kvalitete same utrke, ali dijelom i zbog uvijek fantastične atmosfere i renomea Omiša kao adrenalinske destinacije u kojoj avanturisti i rekreativci uživaju u uistinu specifičnoj domaćinskoj dobrodošlici. Prvi je na cilj nakon pretrčanih 20 km s vremenom 1 sat 12 sekundi i 33 minute stigao prošlogodišnji pobjednik Alija Imamović iz Sarajeva. Evo moj izraz lica, osmijeh na licu i govori. Želim da se zahvalim gradu Omišu i naravno svima iz organizacije što su nas ove godine lijepo ugostili i počastili ovom divnom trkom na grad na primorju, jednim od najljepših gradova u Hrvatskoj. Kako je bila sama utrka? Potrka je bila super, ovdje sam sa svojim trenerom Sedom Kondom došao kao da nam bude jedna usputna stanca za maraton Championship Balkana koji nas očekuje 17.11. Očekivao sam možda malo bolju konkurenciju koja bi meni ponudila još bolji rezultat, ali evo kao što znam da sam je oborio rekord staze i ponovio rezultat od još bolji od prije dvije sedmice koji sam trčao u Sarajevu. Naravno da mi je čast zadovoljstvo da ću još 2020. godine da dođem ovdje. Uglavnom vodili ste od samog početka do kraja. Pa da, princip mog trčanja je općenito da odmah zadam ritam na početku koji sam se dogovorio sa svojim trenerom i čuvam to, ko može da prihvati, prihvati, ko ne može, tu je da nas prati, a na meni je da se borim za što bolji rezultat i plasman. Hvala lijepo i sretno. Hvala vama, prijatno, sretno. Drugi je 10 minuta za pobjednikom stigao Ante Pokrajčić iz Ljubuškog, a treći sa sekundom za ostatka za Pokrajčićem bio Nikola Oršulić iz Ploča. Ovo mi je već druga po redu trka, volim ovaj omiški polumaraton. Sad za nije nešto pretjerano teško, ali ako se ne trči pametno, onda zna, pogotovo zadnji dio, bit jako naporan. Ja sad s kolegom Oršulićem zadnji dio, više trening išao, smo baš dobro osjećali, sad nismo stijeli pucati, tako da smo na kraju vrhunski trening odradili, bili, upoznali ljude, grad, tako da super. Prezadovoljen sam. Postolje je tu. Staza odlična, vrhunska za trčati, jeli, idealno uvjeti, nije prevruće, staza dosta ravna, konkurencija solidna, evo, Postolje i prezadovoljen sam. U konkurenciji žena pobjedila je hrvatska olimpijka Marija Vrajić iz Zagreba s vremenom sat 27 minuta i 50 sekundi, ispred Tanje Samrđić iz Otoka Kocinja s 2 minute za ostatka za pobjednicom, dok je treća bila Radmila Maksimović iz Šibenika. Trčala sam koliko mi je bilo potrebno za prvo mjesto, međutim svake, mi dugoprugaši ne možemo pobjeći kao što vidite od znoja, od sline, od bala, ali nakon polumaratona, odnosno dužih pruga, imamo taj neopisiv osjećaj sreće. Evo i sad ću se tako lijepo odmoriti, onako, bit ću bez brige. Tako da pozivam svakog, neka proba malo uložiti u svoje tijelo, nek se proba malo mrdnut, jer zaista su duge pruge lijepe za psihičko zdravlje prije svega. Vi ste hrvatska olimpijka, nastupili ste u Riju, što sada slijedi?
Pa sad sam spremna za novi izazov, to je prvenstvo svijeta na 24 sata, što znači trčanje u kontinuitetu i to 24 sata. Ja ne znam kako ću to uspjeti izdržati, ali se nadam da hoću, ali vidjet ćemo. To je za mjesec dana. Gdje? U Francuskoj, u mjestu Albi. Sretno, sve najbolje. Hvala, hvala. Kategorije žene 40. Prošle godine sam isto ostvarila isti rezultat, drugom isto. Inače trčem polumaratone 21 km, evo prošlu nedjelju sam trkala 21 km u Varaždinu. Danas u Omišu 21 km, lijepa je staza, atmosfera je fenomenalna, organizatori su fenomenalni. Dala sam sve o sebe, trudila sam se, vježbala sam tako da, da se priprema za sljedeću utrku 13.10. u Zagrebu za polumaraton. Evo, sa mnom su pobjednici rekreacijske utrke od 6 km, oboje dolaze iz Sarajeva. Pa kako je bilo, evo, vaš komentar kratak? Pa znate kako, trka je bila odlična, malo je teža staza, ovo je nama, meni prije svega prva trka, priprema za možda sljedeće godine polumaraton na istoj stazi, odlično, stvarno, samo riječ hvali. Alma? Zadovoljna sam vam organizacijom i istrčanom trkom i vidimo se sljedeće godine na polumaratonskoj utrci. Hvala i sve najbolje. Hvala vama. Topar. Hvala. Proglašeni su i nagrađeni najbolji po svim kategorijama u obje utrke, ali i najstariji sudionik polumaratona Ivan Akrap iz Splita, te najmlađi šestogodišnji Emil Jones iz Norveške. Odlično organizirana trka od Omišu. Izdržao sam, išao sam ispod 2 sata, šta sam želio. Prvo mjesto, ali ja bilo je teško, bilo je toplo, ali odlično organizirana utrka i šteta što ovo nije, što više nije posjećeno, što nema više. Ali bilo je teško, normalno, to su godine, 71 godina. Nadam se još koji put doći. Eto. Bilo se super. Ja sam Aleksandar, otac Emila i Dijane. Mi smo planirali stirčiti odraslu utrku na 6 km i još dječju utrku za 10. Ali razmislio što za kćer će biti malo naporno. On je stirčio samo dječju utrku, je bila treća, a sa dječkom je stirčio odraslu i on je još stirčio dječju, bili prvi na dječju utrci i dobro je stirčio utrcu za odrasle. Nagrađeni su i najbolji u dječjoj utrci na 300 metara, a za njih je priređen i poseban program. Polumaraton je održan u organizaciji turističke zajednice grada Omiša i sportske udruge Plivački maraton Omiš, te pod pokroviteljstvom grada Omiša, Splitsko-dalmatinske županije, Hrvatske turističke zajednice i turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije. Utrka ima važeći certifikat Međunarodnog udruženja maratona i cestovnog trčanja AIMSA. Večer uoči polumaratona, Omišanima su se svojim gastrodelicijama i glazbom predstavili moliški Hrvati, jer je talijanski grad Molize grad prijatelj Omiša.